Dragi gosti, štovana publiko, dobro vam veče i dobrodošli na 23. smotru folklornog pjevanja Đakovštine. Više od 20 ljeća organizator ove smotre je Sako Đakovštine, a ovogodišnji suorganizator i naš domaćin je KUD Zora Piškorevci. Pokrovitelj smotre je, kao i svake godine, grad Đakovo. Na samom početku molim vas da pozdravite uvažene goste, zamjenika gradonačelnika grada Đakova, gospodina Antuna Galića. Kustosicu Muzeja Đakovštine, gospođu Ivanu Dević. Našu prosudbenu komisiju ćemo predstaviti nešto malo kasnije, a ja sada molim gospodina Marka Tremboša da nam se obrati u ime organizatora. Hvala Isusu i Marija. Evo, drago mi je što je po prvi put ova smotra se održala i održat će se u Piškorevcima. Želio bih pozdraviti sve gledatelje, sve skupine pjevačke koje su došle i podržale ovu 23. smotru i želim vam svima lipu i ugodnu večer u Stamburaški sastav Joks. Sada molim predsjednicu SAKUD-a Đakovštine, gospođu Ivanku Perković, da nam se obrati. Evo, dobro večer svima. Nakon 3 godine pauze sastali smo se na 23. smotri folklornog pjevanja Đakovštine. Preko 100 sudionika će nam se predstaviti pjesmama naše Đakovštine i cijele Slavonije, kao i autorskim pjesmama slavonske tematike. Pored folklora i pjesma doprinosi očuvanju tradicije i baštine svakog mjesta iz kojeg skupina dolazi. To je nasljeđe koje ostavljamo našim potomcima. Budimo podrška svima koji nastoje da to i ostvare. Zahvaljujem se svima koji su na bilo koji način sudjelovali u pripremi i organizaciji ove smotre, a posebno gradu Đakovu koji je pokrovitelj. Želim vam svima da uživate u pjesmi i da ne štedite dlanove. A sad bih pozvala dogradonačelnika gospodina Antuna Galića da otvori smotru. Hvala lijepa, evo dobro večer predsjednici. Kako smo čuli od predsjednika Marka, nakon po prvi puta u Piškorevcima, ali nakon dugo godina izvan Đakova, da se smotra plesa i pjesme u Đakovštini održava izvan grada Đakova. Prije evo, samog otvorenja, samo ću napomenuti evo, jednu rečenicu reći kako živimo u nekakvom novim vremenima ili nevremenima i svašta nas nešto zadesilo zadnje vrijeme, nepogode, nevrijeme, ne znam što već. Upravo ovakve manifestacije i ovakva događanja će sačuvati onaj naš identitet i ono naše što imamo za pokazati. I trebamo u tome ustrajati. Iz tog razloga ispred grada se zahvaljujem organizatorima i svima koji su sudjelovali u organizaciji ovoga i koji će sudjelovati večeras u programu. Evo, proglašavam otvorenu smotru. Hvala lijepa. Zahvaljujemo se i zamjeniku gradonačelnika. U današnjem programu ćete imati priliku uživati u mnoštvu izvornih pjesama i narodnih noši naše prekrasne i bogate Đakovštine, te kroz nastupe 9 pjevačkih skupina. Svaka skupina smije imati najviše 12 članova. Moraju otpjevati deseterački napjev, jednu staru izvornu pjesmu, a kao treća pjesma izvodi se austorska skladba nastala na tradiciji slavonske, baranjske ili srijemske pjesme. Uvjerena sam da ćete uživati jer se svi sudionici aktivno pripremali za ovu smotru i danas će se potruditi izvesti program najbolje što mogu s obzirom da je ova smotra natjecateljska. A članovi prosudbene komisije koji će budno pratiti svaku izvedbu novogodišnjoj smotri folklora Đakovštine su gospođa Zdenka Ivanković, etnomuzikologinja. Pozdravite ju. Tihomir Ivanetić, glazbeni producent.
I Nikola Kramar, folklorni pedagog, koreograf, voditelj te voditelj folklornih programa festivala Zlatne žice Slavonije. Vjerujemo kako naša prosudbena komisija neće imati lak zadatak, njima želimo svu sreću, a vas molimo da budete tiho, da zaista pozorno pratite sve ovo što će se događati na pozornici. Ukoliko netko ima potrebu pričati, molim vas izađite van, dvorana jako ječi, budimo pozorni i nagradimo pljeskom svako društvo koje će nastupiti. A prije nego što krenemo sa natjecateljskim dijelom, nama će se predstaviti bocanjevački pajdaši. Van konkurencije. Muška pjevačka družina Bocanjevački pajdaši osnovana je 2011. godine. Bilježe nastupe širom Slavonije, Mađarske i Bosne i Hercegovine. Trenutno broje 13 aktivnih članova, predsjednik im je Željko Vuksanić, a voditelj Bojan Vuksanić. Otpjevat će pjesmu Rosna je kiša padala kako bismo se zagrijali za ovaj natjecateljski dio. Pozdravite velikim pljeskom Bocanjevačke pajdaše. Rosna je kiša pa zaplješimo još jednom bocanjevačkim pajdašima.
Njih ćemo vidjeti još jednom na samom kraju programa, a sada krećemo sa ovim natjecateljskim tijelom. Led će probiti ženska pjevačka skupina Kuda Trenjanci Drenje. Društvo je osnovano 6.1.1979. godine i u svom postojanju djelovalo je na području očuvanja i zaštite kulturnih nematerijalnih dobara, izvodeći izvorni folklor Đakovštine na raznim smotrama izvornog folklora u Republici Hrvatskoj i međunarodnim smotrama u Njemačkoj, Italiji, Francuskoj, Češkoj, Austriji i Bosni i Hercegovini. Društvo broji 100 članova u 3 folklorne grupe, 2 pjevačke, ženskoj i muškoj i u grupi svirača. Pjevačke skupine sudjelovale su na raznim smotrama izvornog folklora diljem Republike Hrvatske, bilo samostalno ili sa folklorom. Voditeljica je Nikolina Fabric, a današnji program otvorit će pjesmama Svatovac, U mliku mati me umiva i mama me je pitala, autora Krešimira Stipe Bogutovca. Pjesme vode Petra Fabric, Leonarda Apati i Nikolina Fabric. Pozdravite žensku pjevačku skupinu Kuda Drenjanci Drenje.
Bila je ovo ženska pjevačka skupina Kuda Drenjanci Drenje, a nama na pozornicu dolazi muška pjevačka skupina Strossmayer Kuda Šokadija Strizivojna. Strossmayer je sastavni dio Kuda Šokadija Strizivojna, te su ove godine proslavili 25 godina rada. Želja im je bila obnoviti i nastaviti rad muškog pjevačkog društva istog imena, koji je u Strizivojni djelovao 30. godina prošlog stoljeća. Sudjeluju na svim smotrama folklora i pjevačkim smotrama u Slavoniji, kao i ostalim krajevima domovine. Za svoj rad dobili su mnoga priznanja i pohvale, a posebno su ponosni na nastup u HNK u Zagrebu, gdje su pjevali bečarce i predstavili svoje selo, kao i na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, gdje su uz folklor imali čast pjevati i u crkvi Svete Katarine. Do sada su snimili dva nosača zvuka i nadaju se trećem. Oblače se u narodnu nošnju svoga sela, ovisno o prigodi gdje nastupaju. Voditelj skupine Mirko Damjanović, a izvešće Svatovac, Tulipa Njorgovan i Golubice Spremaj večeru. Pjesmu vode Mirko Damjanović, Mato Zlatko Damjanović i Ivo Damjanović. Velikim pljeskom pozdravimo mušku pjevačku skupinu Strossmayer. Oh,
se popneše na brdašte među stjene dvije. Stavi ruku na srdašte i sjeti se mene. Tuli, tuli pan, Jorgo, Jorgo van, to su cvita. Mnogi prosili.
Bila je ovo muška pjevačka skupina Strossmayer, a u nastavku programa će nam se predstaviti KUD Šokadija Budrovci. Društvo postoji i djeluje od 1983. godine i nedavno je proslavilo 40. obljetnicu. Sudionik je svih važnih folklornih smotri i karnevalskih priredbi u Republici Hrvatskoj, a razvija i međunarodnu suradnju s društvima iz Austrije, Mađarske, Njemačke, Vojvodine, Bosne i Hercegovine i Sjeverne Makedonije. Domaćin je folklorne manifestacije u Budrovci na nedjelju Bilu i dječje smotre folklora Rubina Zlatne jeseni. Društvo djeluje kroz rad dječje folklorne skupine odraslih te muške i ženske pjevačke skupine. Umjetnička voditeljica je Marija Vučanović, a predstavit će se pjesmama Lagani bečarac, Dado moj i Oj Budrovci, selo moje, za koje je stihove, glazbu i aranžma napisao Željko Vurm. Pjesme vode Josip Ručević i Vladimir Moskalj. Zaplješćemo KUD-u Šokadija Budrovci. Yeah.
Čuli smo kako to radi KUD Šokadija Budrovci, a na pozornicu nam dolazi mješovita pjevačka skupina KUD-a Kondričani iz Kondrića. Društvo je osnovano 6. siječnja 2001. godine, a djeluje u 3 skupine. Plesna skupina, pjevačka i tamburaška sekcija. Danas broje oko 30 aktivnih članova. Izrazito su ponosni na svoju smotru folklora pod nazivom Lipanjske večeri, koja ujedno označava početak Bonavite. Voditelj je Ivan Bošnjak, a za današnju smotru priredili su sljedeće pjesme. Lagani bečarac, Savila se bijela loza vinova i Slavonija, Prilipa i Ravna, autora Marijana Culeja i Krunoslava Dražića. Pjesme vode Mio Bošnjak, Laura Majer i Viktorija Krik. Pozdravite mješovitu pjevačku skupinu KUD-a Kondričani iz Kondrića. Oh,
Hvala i mješovitoj pjevačkoj skupini Kuda Kondrićani Kondrić, a na meni će se na pozornici pridružiti ženska pjevačka skupina Druge Kuda Šokadija Strizivojna. Druge djeluju dugi niz godina kao sastavni dio Kuda Šokadija Strizivojna, njeguju tradicijsko folklorno i crkveno pjevanje. U svome radu čuvaju običaje svoga kraja u originalnim narodnim nošnjama. Sudjelovali su na svim važnim smotrama u Republici Hrvatskoj, među kojima su Međunarodna smotra folklora u Zagrebu, smotra folklora na Neretvi u Misećina Pala u Metkoviću, Vinkovačke jeseni, Đakovačke vezovi, u Lisinskom su zapjevale sa najboljim hrvatskim tamburašima, na Brodskom kolu te na smotrama folklornog pjevanja Đakovštine. Voditeljica je Anja Glavačević, a Druge će se predstaviti pjesmama Drumarac, Plakala mlada djevojka i Mama me je pitala, autora Krešimira Stipe Bogutovca. Pjesme vode Ružica Damjanović i Slavica Gašpar. Zaplješćimo ženskoj pjevačkoj skupini Druge.
Hvala i drugama iz Strizivojne. U nastavku programa čućemo mušku pjevačku skupinu Kuda Trenjanci Trenje. Najosnovnije informacije o samom društvu čuli smo prije nastupa njihove ženske pjevačke skupine, a sada nam samo preostaje reći kako mušku pjevačku skupinu vodi Zlatko Kovačić, a nastupit će sa sljedećim pjesmama Pokladarac, Vrani se konji sedlaju i Bečarski život. Pjesme vode Mirko Horvat i Antun Černjava. Muška pjevačka skupina Kuda Trenjanci Trenje. Curica bine
Odlazi nam muška pjevačka skupina Kuda Drenjanci, a na pozornicu dolazi muška vokalna skupina Bečarine Kuda Tena Đakovo. Utemeljeni su 2000. godine kao sekcija Kuda Tena. Na programu imaju izvorne slavonske pjesme, starogradske, domoljubne, sakralne i autorske. Snimili su 6 nosača zvuka, 9 spotova, izdali 2 spomenice. Sudjelovali su na svim festivalima tamburaške glazbe. Voditelj je profesor Tomislav Radičević. Otpjeva će nam Bečarac, Svinjarica i Sviram staru samicu. Glazbu i aranžman napisao je Dario Vidović, a tekst Stjepan Knežević. Pjesme vode Vladimir Moskalj i Davor Đuđik. Zaplješćimo Bečarinama. Oh.
sa. Molila svinja gara, molila svinja gara, molila svinja gara. Aj da joj brani lice od komar gara, lice od komar gara, gara, lice od komara. Aj u svinjara torbilica star gara, torbilica star gara, gara, torbilica stara. Aj u torbici sira i krumpir mira, sira i krumpir mir mira, sira i krumpira. Aj za pelavu ljuska od krumpir mira, ljuska od krumpir mir mira, ljuska od krumpira. Aj ponude krčmarici margari, krčmarici margari, krčmarici mari. Aj daj mi maro jednu litru vir vina, jednu litru vir, vir vina, jednu litru vina. Aj da proteram ljusku od krumpir vira, ljusku od krumpir vir vira, ljusku od krumpira. Samicu mi u nasliđe ostavio dida, tu je svio i moj dada i moga dedina. Reko sine zasviraj barza i na svima, nek se čuje, nek se zna, još okaca ima. Sviram staru samicu, jašem konja vranca, ljubim zemlju crnicu, dušu od šokaca. Sviram staru samicu, jašem konja vranca, ljubim zemlju crnicu, dušu od šokaca. Za drugoga ratovali kroz stoljeća mnoga, običaje sačuvali i vjeru Boga. Poreze nam krojili, zemlju otimali, obaveze imali, al se nismo dali. Sviram staru samicu, jašem konja vranca, ljubim zemlju crnicu, dušu od šokaca. Sviram staru samicu, jašem konja vranca, ljubim zemlju crnicu, dušu od šokaca. Ljubim zemlju crnicu, dušu od šokaca. Zahvaljujemo se i bečarinama, a u nastavku programa čućemo mušku pjevačku skupinu Faši, Kuda, Perkovčani iz Novih Perkovaca. Društvo je osnovano 2017. godine, broji oko 80-ak članova kojima je cilj čuvanje bogate tradicije i običaja te prenošenje na mlađe generacije. Uz folklornu skupinu formirana je ženska te muška pjevačka skupina Faši koja broji 12 članova. Osvojili su brojne nagrade na smotrama i natjecanjima folklornog pjevanja, a najnovija je ovogodišnje treće mjesto u natpjevavanju na Bečar Festu u Babinoj Gredi.
Nošnje u kojima prezentiraju svoje selo su privatnog vlasništva te dočaravaju bogatstvo svoga sela i kraja iz kojeg dolaze. Voditelj je Robert Adrić, a otpjevač je Berbanac, Kad su stari svinje žirovali i Di su dado kola stara, autora Krešimira Bogutovca, Stipe Ivana Šarića i Marija Zbinskog. Pjesme vode Robert Adrić, Bartolo Adrić i Antun Adrić. Pozdravimo mušku pjevačku skupinu Faši. Na urbarju, na kraj našeg sela, na urbarju, na kraj našeg sela, tu je naša ljubav odpočela. Oči
Čuli smo i mušku pjevačku skupinu Faši Kuda Perkovčani iz Novih Perkovaca. Malo po malo, evo nas i kod posljednje skupine u ovom natjecateljskom dijelu. Na pozornicu dolazi ženska pjevačka skupina Skladovke Kuda Sklad Đakovo. Sklad je osnovan davne 1863. godine kao pjevačko društvo, a prvi mecena bio je biskup Josip Juraj Strossmayer. U sklopu Kuda Sklad 2013. godine povodom obilježavanja 150. godišnjice Kuda osniva se ženska pjevačka skupina Skladovke. Tijekom ovih 10 godina Skladovke su imali veliki broj zapaženih nastupa kako na smotrama folklornog pjevanja, pjesničkim večerima, tako i predstavljanjem autorskih pjesama na festivalu Zlatni glas Zlatne doline u Kaptolu 2019. i 2021. godine. Trenutno broje 12 članica, a od 2017. godine do danas snimile su 7 autorskih pjesama. U svom repertoaru imaju tradicijske pjesme Đakova, Đakovštine i cijele Slavonije, autorske pjesme, starogradske pjesme, pučke crkvene pjesme te domoljubne pjesme. Voditelj je Nikola Šuća, a otpjevača nam Bečarac, O jablane širi grane i Druga me svjetovala. Autori su Katica Karas i dr. Dario Balekić. Pjesme vodi Ivanka Perković. Pozdravimo žensku pjevačku skupinu Skladovke. Ja bi dala sve svoje imanje, ja bi dala sve svoje imanje, da se meni godinice smanje, da se meni godinice smanje. Ja ne mogu na sunce zbog tlaka, ja ne mogu na sunce zbog tlaka, već Maruša mora čekat mraka, već Maruša mora čekat mraka. Ni godine slomit me ne mogu, ni godine slomit me ne mogu, već šalim se dok ne padnem slovu, Thank you.
te raniti. Mi-e draga on za tebe, samo će te raniti. Ja ju nisam poslušala, uzalud joj svaka riječ. Kasno mi je divanila, srce sam udala već. Ja ju nisam poslušala, uzalud joj svaka riječ. Kasno mi je divanila, srce sam udala. Yeah.